Na svojoj 10. sjednici sastali su se vijećnici Gradskog vijeća Lepoglave. Najvažnije točke dnevnog reda bile su donošenje izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada te odluka o osnivanju Savjeta za socijalnu politiku grada Lepoglave. Jednoglasnom odlukom vijećnici Gradskog vijeća Lepoglave usvojili su druge izmjene i dopune prostornog plana uređenja grada. Plan omogućava kvalitetnije sadržaje za stambeni dio, zelene površine i površine za sport i rekreaciju u centru grada. Kako je naglasio gradonačelnik Marijan Škvarić, riječ je o dokumentu koji omogućava da se grad dalje razvija u komunalnom, gospodarskom i društvenom dijelu. Građani su nakon niza održanih javnih rasprava poslali više od 60 zahtjeva, a većina njihovih prijedloga uvrštena je u prostorni plan. Sa željom da postojeću izgradnju koju sad imamo, prije svega u stambenom, u gospodarskom dijelu, da smo obuhvatili to našim prostornim planom. A to će našim građanima omogućiti da i te objekte mogu legalizirati, staviti, ako su gospodarsko pitanje u jednom dio realizacije gospodarstva ili poljoprivrede, ovom stambenom dijelu da zaista te legaliziraju. U novi prostorno-planski dokument koji će stupiti na snagu za 15 dana uvršteni su i zahtjevi gospodarstvenika. Tako da smo proširenjem u prostornom planu naše poduzetničke zone omogućili da možemo itekako dalje voditi računa o investicijama na području grada Lepoglave, a i na pojedinim područjima, prije svega na pograničnom području Višnjice, smo omogućili nove prostore za nove sadržaje, prije svega razvoja turizma, a i opet novog gospodarskog ulaganja. U skladu s odredbama Zakona o socijalnoj skrbi, Gradsko vijeće na svojoj 10. sjednici osnovalo Savjet za socijalnu politiku. Kako je istaknuo zamjenik gradonačelnika Hrvoje Kovač, na ovaj će se način kvalitetnije i pravednije moći odgovoriti na potrebe građana kad su u pitanju socijalne usluge. Da mi prilikom pružanja te socijalne pomoći, odnosno socijalnih usluga koje grad Lepoglava pruža svojim građanima, da to pružanje bude pravednije i u neku ruku možda demokratičnije, da nema diskrecijsko pravo jedna osoba možda odlučivati o njihovoj uvjetno rečeno sudbini, već da se konzultiramo sa strukom i da možemo koordinirati zajedničku pomoć koju daje i Centar za socijalnu skrb i Crveni križ i grad Lepoglava, da ne bi imali situacije kao prijašnjih godina gdje upravo zbog manjka koordinacije neki su dobivali više pomoći, neki niti jednu, neki manje. Na sjednici su usvojene izmjene vezane uz članove odbora Gradskog vijeća. Novog člana ima odbor za proračun i financije, a donedavni predsjednik Gradskog vijeća HSS-ov Željko Šoštarić razriješen je dužnosti predsjednika odbora za statut i poslovnik, ali je ostao član odbora. Do izmjena je došla slijedom novonastalih okolnosti i zbog višestruko opstrukcije dosadašnjeg predsjednika gospodina Šoštarića oko sazivanja samog odbora za statut i poslovnik. Najznačajnije je da je jednostavno zbog lakšeg operativnog funkcioniranja kompletnog grada Lepoglave došlo do tih izmjena. Za novog predsjednika odbora za statut i poslovnik imenovan je HNS-ov vijećnik Zorislav Rodek.